Na svitu. Aj vam veliki pristak da nas čuje tamo. Bas nešto starije, ovo može podsjetiti na razdoblje ponosa, razdoblje slave, kada je hrvatski narod uistinu disao kao jedno. Razdoblje kada je hrvatski vojnik nizao pobjedu za pobjedom. A moram sad priznati da sa svojih 29 godina zaista uživam gledati neka nova lica, lica nasmijane dice koji, Bogu hvala, imaju priliku svjedočiti mimohodu stvaratelja ove države. Brigade, pukovnije, vojne, policija, jedinstvene snage koje su izvojevale pobjedu u Domovinskom ratu. Njihovi pripadnici su tu danas s nama, s djecom poginulih branitelja. Još jedan veliki aplauz i vrisak za njih da vas čujem! Thank you.
Ajmo, dajmo malo ritma. Poštovane dame i gospodo, Spličanke i Spličani, Hrvatice i Hrvati, dragi gosti iz cijeloga svijeta koji se nalazite večeras ovdje u najljepšem gradu na svijetu, dobrodošli na proslavu Dana pobjede i domovinske zahvalnosti. Dana u kojem se prisjećamo konačne pobjede Hrvatske vojske i hrvatskog naroda u domovinskom ratu. Dear guests from all over the world, welcome to the Croatian Thanksgiving Day celebration. The day in which we remember final and glorious victory in Homeland War 1991-1995. War that ended by the majestic Croatian army operation called Storm, led by General Ante Gotovina. By this operation, Croatian army defeated Great Serb and Yugoslavian People's Army forces. You are going to see war flags held by our war veterans. And after a short program, please enjoy the rock and heavy spectacle. The most famous Croatian patriot rock artist, Marko Perković Thompson. Celebrate with us! Proletim. Nema bolje vojske na svijetu. Poštovani gradonačelniče, župane, crkveni velikodostojnici, predstavnici crkve u Hrvata, cijenjeni saborski zastupnici, gradski i županijski vijećnici, predstavnici Hrvatske vojske, Hrvatske ratne mornarice, predstavnici Policijske uprave Splitsko-dalmatinske, udruge proizašle iz Domovinskog rata, poštovani branitelji. Posebno pozdravljamo udruge roditelja, udovica i djece poginulih hrvatskih branitelja. Predstavnici medija, svi skupa pozdravimo mimohod pripadnika ratnih brigada i postrojbi oružanih snaga Republike Hrvatske i Hrvatske policije sa ratnim zastavama. Mimohod braniteljskih i stradalničkih udruga grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije te nositelje ratnih zastava prati limena glazba ispod strane. Još jednom pozdravimo one na čijim je naporima i žrtvi iznjedrena sloboda jedine nam domovine Hrvatske! Pozdravimo zastavu Republike Hrvatske koju ponosno nose sinovi najvrijednijih hrvatskih ratnika koji su sebe utkali u temelje lijepe naše domovine Hrvatske. Zastavu nosi Pave Sučić u pratnji Milivoja Topića i Marija Ivande. Svekršnji momci. Za stijegom Republike Hrvatske slijedi zastava Ministarstva unutarnjih poslova. Pozdravimo je. S
snage koje su od početka bile uz Hrvatsku vojsku stvarale preduvjete za integritet, samostalnost i cjelovitost Republike Hrvatske. Zastavu nose samostalni policijski narednik Tonči Pivić u pratnji viših narednika Dina Piplice i Antonija Babića. Dajte. Velikim pljeskom odajmo počasti pripadnicima specijalne policije. Zastavu specijalne policije nosi specijalac Dario Matošević u pratnji satnika Marija Mihaljevića i satnika Ivana Škeve. Čuvari hrvatskoga Jadrana, hrvatski mornari, uščuvaše naše otoke i obalu. Pozdravimo zastavu Hrvatske ratne mornarice! Zastavu nosi brigadir Ivan Lovrić u pratnji poručnika bojnog broda Mate Ćurkovića i stožerne narednice Ane Certe. Ima jedna udarna, a to je 4. gardijska brigada. Pozdravimo zastavu 4. gardijske brigade Hrvatske vojske. Zastavu nosi časnički namjesnik Jure Župa u pratnji poručnika Pave Grujice i narednika Borislava Strikića. Danas s Splitskom rivom stupaju i pripadnici 114. brigade Hrvatske vojske. Pozdravimo ih! Zastavu 114. brigade Hrvatske vojske nosi satnik Ante Banović Krionik u pratnji bojnika Ljube Marasovića i nadporučnika Josipa Čule. Hrvatsku slobodu tkaše i hrabri ratnici iz 141. brigade Hrvatske vojske. Pozdravimo zastavu 141. brigade Hrvatske vojske. Zastavu nosi kapetan fregate Marko Ćurković u pratnji satnika Ante Bilonića i poručnika Dragana Mandića.
je časno ostvarivati hrvatski tisućljetni san, a njega su ostvarivali pripadnici 158. brigade Hrvatske vojske. Pozdravimo zastavu 158. brigade Hrvatske vojske koju nosi narednik Đani Plevančić u pratnji nadporučnika Marka Božića i vojnika Slavka Marinova. Franje Bakovića. Nosi nadporučnik Kadro Kulašin u pratnji stožernog narednika Gojka Šimunovića i narednika Tome Pelivana. Momci u crnom, pozdravimo 9. bojnu KOS-a! Zastavu 9. bojne KOS-a nosi bojnik Liđe Čuk u pratnji časničkog namjesnika Anela Teklića i nadnarednice Ane Martinović. Vojnika Krunoslava Sableća.
sa pripadnicima 72. bojne vojne policije stupaju i pripadnici 73. bojne vojne policije. Pozdravimo njihovu zastavu koju nosi narednik Jozo Roso u pratnji narednika Drage Bešića i vojnika Stjepana Gajšaka. Vojno-strateškom napretku na bojišnicama dala je 40. inženjerijska bojna. Pozdravimo pripadnike 40. inženjerijske bojne, čiju zastavu nosi stožerni narednik Davor Turić u pratnji satnika Bruna Maslova i stožernog narednika Ljube Kutoše. Hrvatsku ratnu mornaricu, 53. bojna mornaričko-desantnog pješaštva zaokružila je sigurnost hrvatskih otoka i obale. Pozdravimo zastavu 53. bojne mornaričko-desantnog pješaštva koju nosi nadporučnik Ivan Budić u pratnji narednice Dijane Gamber i nadnarednika Branka Lovrića. Dragi prijatelji, danas je s nama i vod pripadnika 3. motorizirane bojne pauci. Pripadnici voda slijednici su pobjedničke hrvatske vojske, a sudjelovali su u mirovnim misijama od kojih je zadnja bila u Afganistanu. Zastavu nosi nadnarednik Ivica Bošnjak u pratnji narednika Gorana Silića i skupnika Josipa Laštre. Vodom zapovjeda satnik Petar Krilić. Ajmo pozdraviti na momke! Vod pripadnika 3. motorizirane bojne pauci. Da čujemo kako ona ide. Iznad svih! Još! Iznad svih! Iznad svih! To! Dragi prijatelji, u čast ovim stjegovima i 24. godišnjici krune svih povijesnih bitaka, veličanstvenoj vojno-redarstvenoj operaciji Oluja, odajemo počast himnom Republike Hrvatske.
prijatelji dragi, molim vas da minutom ponosne tišine zastanemo i da se prisjetimo legija hrvatskih ratnika zaslužnih za stvaranje drage nam domovine Hrvatske, a koji s nebeskih visina zajedno s nama snivaju hrvatski san, bodre i opominju, predvođeni našim prvim hrvatskim predsjednikom, doktorom Franjom Tuđmanom. Neka im je vječna hvala i slava. Počivali u miru Božijem. Mislim da ovdje na našoj splitskoj rivi ne postoji osoba, ja duboko vjerujem, koja ne zna što mi danas slavimo, što slavimo sutra. I dopustite mi, dragi prijatelji, da evo pročitam kratku povjesnicu Oluje, da se prisjetimo malo što se to dogodilo s 4. na 5. kolovoza 1995. Dan pobjede i domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja slavi se u Hrvatskoj 5. kolovoza svake godine kao spomen na pobjedu u domovinskom ratu. Na taj datum 1995. Hrvatska vojska je oslobodila okupirani Knin u vojno-redarstvenoj operaciji Oluja. Operacijom je vraćen u hrvatski ustavno-pravni poredak cijeli okupirani teritorij osim istočne Slavonije. Oluja je uz Bljesak ključna akcija koja je dovela do kraja domovinskog rata. U operaciji je oslobođeno 10.400 četvornih kilometara ili 18,4% ukupne površine Hrvatske. Nakon četverogodišnje okupacije gotovo trećine hrvatskog teritorija, života u izbjeglištvu i u vječnom strahu od neprijateljske odmazde, granata koje su danonoćno prijetile, brojnih neuspješnih pregovora i inicijativa, Republici Hrvatskoj ništa drugo nije preostalo nego da vlastitom oružanom silom oslobodi ono što je oduvijek bilo njezino. Hrvatska vojska stasala je u silu koja je to sad mogla sama i bez ičije pomoći. U svitanje 4. kolovoza 1995. godine došlo je vrijeme za Oluju. Nakon početnog djelovanja snaga Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i uništenih neprijateljskih sustava, veze te topničke pripreme po vojnim ciljevima hrvatske snage krenule su u akciju istodobno iz 30 pravaca na bojišnici dugoj 700 km. Udarnu snagu na glavnim pravcima napada činile su gardijske brigade, potpomognute specijalnom policijom Ministarstva unutarnjih poslova i hrvatskim gardijskim zdrugom te domobranskim i pričuvnim postrojbama. Bila je to u taktičkom i strateškom smislu vojna operacija koju će, zahvaljujući svojoj originalnosti i uspješnosti, izučavati brojni vojni analitičari. Glavni smjerovi napada bili su s Dinare i Velebita u pravcu Knina. Već u operaciji ljeto 95. stvoreni su preduvjeti da s vrhova Dinare prema Kninu krenu 4. i 7. gardijska brigada. S druge strane, s Velebita preko Svetog Roka silovito su u pravcu Knina prodirale specijalne postrojbe MUP-a. Helikopterskim desantom duboko u neprijateljsku pozadinu ušao je prvi hrvatski gardijski zdrug. Sjevernije s područja Kapele preko Slunja i Rakovice s jedne te Korenice i Plitvica s druge strane nadirale su snage prve gardijske brigade radi spajanja s 5. korpusom armije Bosne i Hercegovine u cilju deblokade Bihačke enklave. Zauzimanje prijevoja Ljubovo i neutraliziranje neprijateljske zračne baze u Udbini bila je zadaća 9. gardijske brigade. Prostor Banije okružen je iz nekoliko pravaca, udarna snaga u pravcu Petrinje gdje je neprijatelj pružao žestok otpor i dalje prema Glini bila je 2. gardijska brigada.
postrojbe 3. i 5. gardijske brigade za to su vrijeme bile u stanju pripravnosti na krajnjem istoku Hrvatske u slučaju eventualnih neprijateljskih pokreta. Tijekom prvog dana operacije prodor postrojbi Hrvatske vojske po dubini iznosio je 5 do 15 km, a neprijateljska uporišta dovedena su u okruženje ili poluokruženje. Već drugog dana operacije provedeno je 80% planiranih borbenih zadaća. Većina okupiranih hrvatskih gradova je opet slobodna. Slavej Kostajnica, Petrinja, Glina, Slunj, Gračac, Obrovac, Drniš. Slavi se i u Kninu koji je bio središte neprijateljske pobune, no oduvijek hrvatski kraljevski grad. Slavi cijela Hrvatska! Oslobađanjem Knina, središte neprijateljske pobune u Hrvatskoj, ostvaren je najvažniji strateško-politički vojni cilj, ne samo operacija Oluja, nego i cijelog domovinskog rata. Samo nekoliko dana poslije i na sjevernom dijelu bojišnice neprijateljske snage 21. kordunskog korpusa prisiljene su potpisati predaju. U samo 84 sata vojno-redarstvene operacije Oluja, u kojoj je bilo angažirano gotovo 200.000 hrvatskih vojnika i kojom je oslobođeno više od 10.000 četvornih kilometara dotad okupiranog područja, Hrvatska vojska ostvarila je sve zacrtane ciljeve. Jedni od njih su bili i ovi ljudi koje ste pozdravljali ovdje s ratnim zastavama. Pozdravimo ih još jednom jednim velikim aplauzom i vriskom! Hvala vam na pozornosti. I evo na samome kraju ovog svečanog programa, ove uvertire, naše zajedničke proslave, u ime gradonačelnika grada Splita gospodina Andre Krstulovića Opare i župana Splitsko-dalmatinske županije gospodina Blaženka Bobana, svima vama poštovane obitelji poginulih hrvatskih branitelja, poštovani branitelji, dragi prijatelji, dragi gosti. Jedno veliko hvala što ste i ove godine na 24. godišnjicu svojim prisustvom uoči Dana pobjede, Dana hrvatskih branitelja i Dana domovinske zahvalnosti odali poštovanje svim znanim i neznanim sudionicima veličanstvene vojno-redarstvene operacije Oluja. Budimo ponosni danas, sutra i uvijek. Zagrljeni Olujom, neka se pamte. Dear guests, our friends, at the end of this program, in behalf of Split Dalmatian County Major Mr. Blaženko Boban and Split Town Major Mr. Andro Krstulović Opara, I wish you a very happy and blessed Croatian Thanksgiving Day, Day of Croatian War Victory. Feel like home and celebrate with us during rock concert. U ime branitelja i stradalnika grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije, dragi prijatelji i u svoje osobno, čestitam vam blagdan oslobođenja naše domovine do zadnjeg milimetra. I ne dopustimo da izvrtanje činjenica i omalovažavanje umanje značaj najvažnijeg datuma novije hrvatske povijesti. Još. Moje desno. Ima snagu zlatnog žita! Tvoja zemlja Hrvatska! Zdravi i veseli bili. I naravno, uživajte u koncertu Marka Perkovića Thompsona! I u vatrometu kao kruni proslave. Bog vas blagoslovio, živjeli!